A nakon tri mjeseca blokade održana je sjednica Vijeća ministara. Uprkos toj sjednici blokade su nastavljene jer državni ministri nisu donijeli nijednu odluku, a program reformi skinut je s dnevnog reda. Detalji u izvještaju Belmine Čorbić. Prvi put nakon tri mjeseca koliko traje politička blokada rada državnih institucija, održana je sjednica Vijeća ministara. Međutim, uprkos tome što je sjednica održana, to i ne znači da je deblokiran rad. Državni ministri iz reda srpskog naroda danas su sve tačke dnevnog reda koji su predložili njihovi ministri povukli sa dnevnog reda, a za sve one ostale glasali su protiv. Ona tačka koja posebno je privukla pažnju, to je svakako program reforme, kojeg NATO priznaje kao godišnji nacionalni program za saradnju, našao se na dnevnom redu, međutim on je skinut sa dnevnog reda i zatraženo je da on se nađe na nekoj od narednih sjednica, s obzirom da predlagač te dnevne tačke, ministar Podžić, danas nije prisustvovao sjednici. Svi oni članovi koji su sudjelovali u izradi, u radu ovoga, konsenzualno su prihvatili ovaj program reformi, bez obzira iz koje političke stranke dolaze ili kom konstitutivnom narodu pripadaju. Stoga smatram da je moja odgovornost da se omogući Vijeću ministara da u konsenzusu, kako je to napravilo i Povjerenstvo za suradnju s NATO-om, usvoji program reformi u, evo, nadam se, skorom vremenu. Ministri danas nakon sjednice nisu bili raspoloženi davati izjave, samo i ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković danas kratko na društvenim mrežama prokomentarisala današnju sjednicu i kazala kako predsjedavajući Vijeća ministara upravo današnjim povlačenjem svih tačaka sa dnevnog reda pokazuje zapravo da nisu spremni, odnosno da ne žele, kako je ona kazala, učestvovati u donošenju svih važnih odluka ne samo za Bosnu i Hercegovinu kao državu, nego i za građane ove zemlje. Bojim se da je današnja sjednica bila neuspio pokušaj da se u ovoj atmosferi odbije usvajanje godišnjeg nacionalnog programa ANP za NATO, kojeg je ranije usvojila Komisija za saradnju sa NATO, u kojoj su bili članovi iz reda sva tri konstitutivna naroda. Morali smo to spriječiti i spasiti šansu da se donese ispravna odluka, zbog čega smo tražili da se ova tačka skine sa dnevnog reda. Podsjetimo, do blokade rada državnih institucija došlo je još krajem jula, kada je sada već bivši visoki predstavnik Valentin Incko nametnuo izmjene zakona, odnosno donio zakon o zabrani negiranja genocida, nakon čega su politički predstavnici iz reda srpskog naroda, kako iz vlasti, tako i opozicije, odlučili da će bojkotovati rad državnih institucija sve dok se taj zakon ne povuče ili se ne donesu određene izmjene.